Poštovani gledatelji, dobro vam dan. Gledajte prve školske vijesti TSTV. U vijestima pogledaj. Gradnja nove škole u Mirkovcima. Obilježavanje dana jabuka, to je obilježavanje dana kruha. Natjecanje u čitanju naglas naše učenice 5. razreda Marina Garlinović u gradskoj knjižnici Vinkovci. Posjet učenika 8. C razreda u Vukovaru. U rubrici Totalno drugačije od drugih predstavljamo vam učenike naše škole koji se bave zanimljivim hobijima i aktivnostima. Upoznajte učenicu 6. razreda Antonelu Petrović. U rubrici School Glam predstavljamo vam svijet učitelja, stručnih suradnika i ostalih djelatnika škole. Brzopotezna pitanja postavili smo nastavniku matematike Slobodanu Cvijoviću Gorši. Naša škola je najstarija škola u županiji, a sigurni smo i dalje od granice naše županije. 2009. godine proslavili smo 250. godišnjicu škole koja danas nosi ime vjerovatno najpoznatijeg znanstvenika s ovih prostora, Nikole Tesla. Generacija učenika koje su prošle kroz Mirkovačku školu nadale su se da će one biti te koje će dočekati novu školsku zgradu i športsku dvoranu. Mi smo ta generacija učenika koja je imala priliku vidjeti postavljanje temelja za novu školu te smo radi toga izrazito sretni i ponosni. Našu školu ove školske godine pohađa 274 učenika, a nadaleko smo poznati po dvojezičnosti. Tolerancija, suživot, nenasilje i suradnja vrijednosti su koje djelatnici naše škole žele usaditi u svakog našeg učenika. Od ove školske godine u školi imamo web tim koji će vas redovito obavještavati o svim događanjima u školi. To je naša Mirkovačka škola. Učenici nižih razreda obilježili su 16. listopada Dan kruha i Dan zahvalnosti za plodove zemlje. Vrijedne ruke njihovih majki, baka, ponekog tate i učiteljica ispekle su raznovrsne proizvode, a učiteljice su ukazale na značaj i simbol kruha te probleme gladi u svijetu. Navedeni je dan upriličen u holu škole uz ples, igru i druženje. Dan kruha već tradicionalno obilježavamo svake školske godine jer kruh je namirnica koja okuplja bližnje, hrani gladne te nas sve povezuje sa svojim okolišom. U našoj su školi učenici i učiteljice nižih razreda obilježili Dan jabuka, koji se tradicionalno obilježava 20. listopada. Tradicija održavanja Dana jabuka započela je 1990. godine u Londonu, demonstracijom mnogobrojnih sorti jabuka s ciljem promicanja njenih zdravstvenih kvaliteta. S vremenom su tradiciju obilježavanja Dana jabuka prihvatile brojne škole i udruge i drugde u svijetu, promičući važnost jabuke u zdravlju i prehrani ljudi. Poznato je da se svakodnevnim konzumiranjem jabuka može spriječiti pojava mnogih zdravstvenih poteškoća i oboljenja. U našoj se školi provodi projekat Šema školskog voća, čiji je cilj promicanje pravilne i zdrave prehrane. Za navedeni dan učenici su izradili školski plakat uz slogan Jedna jabuka na dan, doktor iz kuće van. Učenica 5. razreda naše škole, Marina Galinović, predstavljala je našu školu na natjecanju čitanja Naglas, koje je bilo održano 16. listopada 2015. godine u gradskoj knjižnici u Vinkovcima. Cilj ovoga natjecanja je poticanje čitanja i čitanja naglas, razvoj čitalačkih navika, polariziranje knjige te poticanje pozitivnog natjecateljskog duha. Navedeno natjecanje dio je obilježavanja mjeseca Hrvatske knjige, koji traje od 15. listopada do 15. studenog. Izrazito smo ponosni na način na koji je Marina predstavila našu školu, a nadamo se da će se narednih godina u ovo natjecanje uključiti što veći broj naših učenika. Bravo, Marina! Vukovar je grad i najveća hrvatska riječna luka na Dunavu u hrvatskom dijelu Srijema. On je i upravno, prosvjetno, gospodarsko i kulturno središte Vukovarsko-srijemske županije.
U njemu danas živi približno 28.000 stanovnika, a prostire se na 100 kvadratnih kilometara. Učenici 8. A i C razreda naše škole posjetili su Vukovar u organizaciji Memorialnog centra Domovinskog rata. U sklopu terenske nastave naši su učenici posjetili Vukovarsku bolnicu, Memorialno groblje, Trpinsku cestu, Višu vojarnu 204. brigade te Ovčaru kako bi iskustveno doživjeli strahote rata koji se odigrao na ovome području 90. godina prošlog stoljeća. Uz navedena mjesta učenici su posjetili znamenitosti grada na Dunavu. Dvorac Elc, kuću Lavoslava Ružičke, te novootvoreni moderni muzej vučedolske kulture. Za učenike je održana i radionica mira koju je vodio nadbiskup metropolit Đakovačko-Osječki Đuro Hranić. Njegove poruke su poruke mira, tolerancije i suživota svih naroda na ovim prostorima, te zajedničko ulaganje u budućnost mladih ovoga područja. Žrtva Vukovara podsjetnik je na strahote koje sa sobom donosi rat, da je njegova svrha upozorenja da se takve strahote nikada više ne. U našim vijestima predstavljamo rubriku Totalno drugačiji od drugih. Našu školu pohađa velik broj učenika koji se bave neobičnim sportovima, hobijima te raznim aktivnostima koje ih čine posebnima, a ponekad i neobičnima. U svakoj emisiji predstavit ćemo vam neke od njih. Naši vrijedni novinari snimili su intervju s učenicom 6. razreda Antonelom Petrović. Pogledajmo čime se Antonela bavi u svoje slobodno vrijeme. Kako se zoveš? Ja se zovem Antonela Petrović. Koliko imaš godina? Imam 12 godina. Trenira se što? Treniram nogomet. Sadra, morat ćemo malo uvaći. Daljica, recimo. Evo. Pobježi ti iz kadra. Gdje treniraš? Treniram HNK Dinamo Vinkovci. Odakle ti taj interes za nogomet? Često sam gledala brata kako igra i htjela sam se upisati. Za koji klub navijaš? Navijam za klub Barcelona. Može! Želim poručiti ostalim učenicima škole da je nogomet zdrav sport i da počnu trenirati. U našim vijestima bit će School Glam, rubrika u kojoj vam predstavljamo djelatnike naše škole. Odabranim djelatnicima postavljamo što veći broj pitanja u 60 sekundi. Prvi djelatnik kojega smo intervjuirali je nastavnik matematike Slobodan Cvijović Goša. Što voli, čime se bavi i što ga zanima, pogledajte u sljedećem prilogu. Koliko dugo igrate nogomet? Oko 4 godine. Tom i Jerry ili Štrumfovi? Tom i Jerry. Justin Bieber ili One Direction? Nijedno. Ramos ili Kaka? Kaka. FIFA 15 ili PES 15? PES 15. Najdraža marka auta? BMW. Ćevapi ili pizza? Ćevapi. Ceca Ražnjatović ili Jelena Karleuša? Ceca. Ko je vaš sportski idol? Ronaldo Brazilac. Koju vrstu glazbe slušate? Sve. Za koji klub navijate? Real Madrid. Košulja ili majica? Košulja. Ljubav ili novac? Ljubav. Spider-Man ili Batman? Spider-Man. Koliko dugo predajete matematiku? Skoro 3 godine. Josipa Lizac ili Tereza Kesovija? Josipa Lizac. Trokut ili kocka? Kocka. Trenerka ili hlača? Hlača. Facebook ili Instagram? Facebook. Na šta vas asocira broj 7? Na 7 patuljaka. Svinjetina ili piletina? Piletina. Severina ili Jelena Rozga? Jelena Rozga. Njemački očar ili retriever? Retriever. Za kraj, što bi poručili vašim učenicima? Učite radi sebe, a ne radi ocjena. Hvala. I to bi bilo sve za prvi put. Nadamo se da smo vam barem malo približili rad naše škole i aktivnosti kojima se bavimo.
Sve svoje upite, prijedloge i pohvale pošaljite u inbox Facebook stranice škole, na kojemu možete pratiti sve aktivnosti koje se odvijaju u našoj školi. Za ostale obavijesti i pregledavanje fotografija posjetite web stranicu naše škole. Vaši voditelji bili su Tea Duić i Kristina Paripović. I dalje pratite školske vijesti Tesla TV.